I zadovoljstvo mi je ovdje u našem studiju pozdraviti gospodina Josipa Breznog, povjerenika Hrvatski Telekom prve lige. Dobrodošli. Dobro večer. Rekli smo, 3 utakmice su odgođene. U ovom 9. kolu odgođene su neke ranije utakmice zbog europskih nastupa hrvatskih klubova. Znamo da je odgođena ona utakmica u petak između Gorice i Varaždina. Što to u ovoj situaciji znači za Hrvatski Telekom prvu ligu? Da, nažalost, evo da nije lijepo vidjeti tablicu kad je ovako krnja, ali dogodilo nam se da smo evo nakon 6 mjeseci uspješnog odoljevanja da nam se virus ne ubaci u slačionice pretjerano, odnosno bilo je pojedinačnih iskakanja. Ovo je sada malo ozbiljnije kod 3 kluba i došli smo do faze da evo 5 utakmica zbog korone smo morali odgoditi. To naravno remeti raspored, ali za sada imamo dovoljno termina da taj posao odradimo do kraja jesenskog dijela prvenstva i da što se tiče utakmica koje su zbog korone odgođene, da to uhvatimo ritam. Ostaće Gorica Rijeka za proljeće, naprosto zato što kod klubova Rijeke i Dinama koji nam igraju paralelno i u UEFA natjecanju naprosto nema slobodnih termina. UEFA je sve srijede u ovoj jeseni, što bi rekli, zakaparila za svoje natjecanje, tako da se moramo snalaziti što se lige tiče. Ali, kažem, za sada ova situacija još uvijek nije panična, nema razloga za nekakve posebne mjere, nego naprosto ćemo ih redom ubacivati u termine kako to bude što se klubova tiče moguće, odnosno vidjet ćemo u narednih par dana kakva je situacija i u Osijeku, pa ćemo možda već sljedeći tjedan moći odigrati i onu Osijek Lokomotiva. A evo, preko sutra za 2 dana igra se ona ranije odgođena Slaven Belupo Lokomotiva koja je... Znači ta utakmica se sigurno u ovom trenutku igra, nema nikakvih problema, Lokomotivini igrači se Dio vraća. Igrača Lokomotive se vraća i bez nekoliko njih će Lokomotiva igrati. Dakle, klubovi su svjesni da nije u ovim uvjetima moguće uvijek imati na raspolaganju kompletan kadar. Mi smo se na početku prvenstva dogovorili i odlučili za opciju da idemo sa varijantom tek 6 i više igrača kada je izvan stroja, da se može koristiti opcija eventualnog odgode. Prema tome, događa se u svakom klubu da u nekom trenutku nema jednog, dvojice, trojice, ali naprosto moramo se prilagoditi tome i gurati. Sad kad ste spomenuli 6 i više igrača, onda se može tražiti odgoda. Dosta se govori i priča, piše u posljednje vrijeme kad je kod nas se dogodila ova situacija, kako to funkcionira kod utakmica UEFA u Ligi prvaka, Europskoj ligi, da tu treba biti jednostavno 13 igrača na raspolaganju. Ako ne možete igrati, piše se 3-0 za protivnika. Pa dobro, s jedne strane UEFA je u dodatnom problemu što naprosto nema termina i naprosto su morali jedan visoki kriterij uzeti. S druge strane, moramo biti pošteni, nemaju svi naši klubovi takav roster da bismo mi mogli tu letvicu tako visoko podići. Ipak bi to onda bilo vrlo nejednaki uvjeti za pojedino momčad i mislim da je u ovom trenutku ono što je i s klubovima iskomunicirano prije početka prvenstva jedna optimalna brojka koja nam u ovoj situaciji još uvijek garantira da možemo normalno odvijati se što se natjecanja tiče, pa i sa ponekom odgodom, ali uhvatimo, a s druge strane da klubovi na neki način mogu planirati taj dio. Kažem, mislim da bi bilo predrastično da idemo za nekim višim brojkama, ali u krajnjoj liniji, ako se eventualno situacija pogorša, može se razmišljati i o tome da se taj limit eventualno podigne. Utakmica, rekli smo, 10. kola između Gorice i Varaždina je odgođena. Spominjali ste Osijek. Tu je još pitanje kako će biti situacija s igračima Osijeka. Postoji li mogućnost odgode još neke utakmice? Imate li kakva saznanja da postoje problemi u drugim klubovima? Ovog trenutka ne. Nema neke veće zaraze. Prema tome, nadam se da je u ovoj fazi sada to. Naime, mi smo recimo u drugoj ligi imali na početku prvenstva jednu takvu proboj virusa u nekoliko klubova u slačionicu. Imali smo 10 utakmica odgođenih, sada smo već u fazi da su nam preostale još 2, čak u srijedu se još jedna odigrava. Dakle, vrlo brzo se to uhvati ritam. Istina je da možda ljudi nisu navikli na tu situaciju, pa jer smo uvijek prije bili rigorozniji što se tiče takvih utakmica i odmah ih u prvom terminu stavljali. Ovdje jednostavno niste u mogućnosti staviti
staviti odmah za 3 dana utakmicu ako su igrači naprosto bolesni, zaraženi. Morate provjeriti i ostale, a i vidjeti u kakvom su stanju ovi zaraženi. Iako situacija je takva da naprosto, to su mladi ljudi koji naprosto nemaju nikakve simptome. I onda se dogodi da jednostavno dođu u slačionicu ne znajući da su zapravo zaraženi i virus se proširi. Situacija u svakom slučaju sada nije alarmantna. Ne. Koliko god nam se to sada čini, ja moram priznati da na ove sve velike brojke koje se oko nas vrte i što se tiče zaraze u Hrvatskoj, mi se još uvijek dobro držimo. Ako postane alarmantna, imate li neka rješenja? Imate li rješenja za sve moguće izazove? Pa u svakom slučaju prva varijanta bi naravno bila da se traže eventualno izmjene kalendara natjecanja, pa da se još malo skrati eventualno zimska stanka koja i tako neće biti dugačka, bit će otprilike mjesec dana, ali na proljeće imamo 9 termina koji se mogu u srijedama koristiti, tako da mislim da ćemo mi taj program do 15. svibnja kada treba završiti zbog eura odraditi. Imate li plan već ovih, rekli ste da bi možda onaj sljedeći tjedan se mogli igrati utakmice između Osijeka i Lokomotive, imate li već plan ovih nekih utakmica? Tako je, ako bude moguće što se tiče Osijeka, dakle s obzirom da ima veći broj zaraženih, onda bismo već sljedeći tjedan 4. odigrali onu prvu Osijek Lokomotiva. Nakon toga dolazi stanka za reprezentaciju. U tom periodu postoji mogućnost da eventualno odigra se utakmica Gorica-Varaždin. Načelno se oko toga već razgovaramo, da s obzirom da nemaju veći broj igrača u reprezentaciji, vidjet ćemo. Ako ne, onda nam je termin 25.11. srijeda i 2.12. Ostaje još i 9.12. kao mogućnost, ali kažem, koristili bi ta 2 termina i u tim terminima odigrali dvostruke programe. Govorilo se o igranju samo 3 kruga, da je i to opcija. Koliko to dovodi u pitanje možda regularnost? To je, naravno da smo o svakakvim scenarijima razmišljali prije početka prvenstva i to je naravno, ali to je zaista krajnja opcija. O tome u ovom trenutku nema potrebe ni razloga razmišljati. To je situacija u kojoj bi moralo doći do ekstremnog prekida, pa da onda eventualno ne možemo uhvatiti ritam i da se mijenja način odigravanja, ali kažem, za sada apsolutno o tome nema potrebe razmišljati. Spominjali ste malo prije drugu ligu. Kakva je sada tamo situacija? Pa evo, nekakvih dojava? U ovom trenutku ne. Zaista sve ok, utakmice se normalno igraju. Nažalost smo u ovom kolu imali jedan problem, ne radi korone, nego naprosto je Kantrida bila potopljena i morali smo odgoditi. Nismo mogli drugi dan igrati jer je stadion bio zauzet za utakmicu 3. lige, tako da ćemo to uhvatiti ritam i odigrati u 14.11. kad je također stanka u 2. ligi, tako da za sada sve ok. Ljudi možda ne znaju što se događa u onim nižim ligama. I tu je ista situacija da imate, kad čovjek pogleda malo tablice i 3. liga, imate uvijek neku utakmicu koja nije odigrana, naprosto klubovi tako ispadnu po 10-ak dana. Nešto veći problem u zadnje vrijeme je zapravo, odnosno pojava virusa je u mlađim kategorijama. To je evidentno kod nas, kod pionira, kadeta i juniora i to također nije neka zaraza koja se donese, nego naprosto očito djeca iz škole donesu samoizolaciju. Naprosto zbog nekoga ko je zaražen moraju ići u samoizolaciju, pa smo opet u situaciji da smo i tu morali neke utakmice odgađati. Koliko znam, u ženskom nogometu nema problema za sada. Da, za sad ne, zanimljivo. Ali drugi problem, ne znam koliko vam je to problema, ova odluka o tome da na sportskim događajima, pa tako i u nogometu, više nema gledatelja, imate ograničeni broj ljudi koji mogu biti na utakmici računajući predstavnike klubova. Što on sad to znači? Za taj dio mi imamo protokole razrađene. Dakle, mi se sada vraćamo u onu fazu u kojoj smo igrali i praktički počeli igrati onaj nastavak prvenstva prošlog nakon lockdowna. Dakle, strogo će se paziti na onaj takozvani zeleni sektor, igrači, 2 momčadi, stožeri, suci. Na tribinama po ovoj novoj odluci može biti maksimalno do 50 osoba, tako da ćemo samo malo reducirati broj rukovodstva klubova, novinara. Nažalost, moramo i tu te brojke malo smanjivati, ali sve drugo moramo biti pošteni, pa u ovoj situaciji kad vidimo brojke u Hrvatskoj, broj zaraženih, bilo je za očekivati da se donese odluka o zabrani gledatelja na utakmicama, koliko god je to nepopularno i koliko nije lijepo igrati u takvim uvjetima. Nažalost, vidimo i sve ostale lige vani, i to velike lige da se igra bez gledatelja. Moramo se, nažalost, na to naviknuti, pa daj Bože da to bude samo jedan kraći period.